u situaciji da možda zagorča Hajduku borbu do naslova prvaka ili da je sasvim otvori ovdje ukoliko bi raspad u Krajnčevićevoj bio po želji Splićana. Bubalo i Vujca. Kovačić se oglašava, to je prekršaj, prvi slobodni udarac za Splićane u blizini vrata Vladimira Balića. Leko će naravno biti izvođač, Balić postavlja dvojicu obrambenih igrača ispred sebe. Za sada su malo preblizu. Šestorica Splićana u 16-tercu Osijeka. Na 16 metara je sasvim Bošnjak, tamo Sablić traži prostor, prema njemu ide lopta i ovo je na kraju ipak sve raščišćeno, iako ta intervencija Balića nije bila baš najspretnija. Delanja, pobjegao je Jukiću, ali onda je prejaka lopta bila i stigao je Vujica. Sablić, i sada ima prostora Bubalo, nema zaleđa, Bubalo, Bubalo, stalno izgleda kao da će pasti, ali Bubalo prolazi 1-0. 1-0. Vrlo lijepo rješenje, Osječani su požurili u zaleđa 15. minuta. Ko će kome, nego svoj svome, da tako kažem. Stanko Bubalo, 1-0, vodi Hajduk. Vrlo lijepa prizemna lopta Sablića u trenutku kada je izgledalo da su se Osječani obranili u prethodnom napadu i Bubalo lijepo prolazi u svom poznatom slalomu. Hajduk dolazi do prednosti 1-0. Jukić tu nije smio agresivnije krenuti prema njemu, Kukoč je zakasnio i Balić nije mogao to više spasiti. Prednost Hajduka, dakle, od 15. minute. Doći će malo do prekida sada ovdje, dok gledamo ovu usporenu snimku, jer je puno baklji završilo na terenu stanova. Balić je pobjegao sa svojih vrata tamo na 16-17 metara. I Kovačić će naravno čekati dok vatrogasci ne odrade svoj dio posla. Musa Leko, sjajna prilika za jednog ili drugog. Petorica igrača u obrambenom zidu. Neko je nekoliko puta bio blizu vratnice, da vidimo može li sada pogoditi unutra. I uspio je samo obrambeni zid to zaustaviti i izbaciti. Osmi udarac iz kuta. Evo priprema se zamjena i u Hajduku sa brojem 9, dakle Mate Bilić. Druga promjena, ona prva je bila silom prilika, da tako kažem, jer je ozlijeđen bio Rendulić, a prema slačionici, odnosno klupi, odlazi Stanko Bubalo, jedini strijelac za sada u utakmici. 12 pogodaka ove sezone i pljesak na otvorenoj pozornici zadarskih stanova. Leko. I evo prve prilike i evo pogodka. Mate Bilić. Pravi trenutak da se prelomi utakmica, ulazak s klupe i zaspala je osječka obrana kao da se nije privikla da je tu ušao još jedan novi svježi odmorni igrač željan igre. 73. minuta, 1-0 je pretvoreno u 2-0. Hajduk je dakle prelomio definitivno utakmicu i sada je samo pitanje koliko će Osijek primiti pogodaka do kraja. Vrlo lijepo ubacivanje Leke, preskočila je lopta Miladina, ali ne i Bilića koji je bio vrlo oprezan, koncentriran. Balić je na crti, nije mogao reagirati jer se povlačio u jednom trenutku. I to je 2-0 za Hajduk. Deveti udarac iz kuta za Hajduk. Puno posla danas za Leku u prekidima i udarcima iz kuta. Leko koji posljednji puta ovako brojnom izdanju pred splitskim navijačima igra za Hajduk. Sljedeća utakmica je, znate, Splićana u Varaždinu, a ne teško očekivati da će ih biti 10.000. 3-0, 3-0, Deranja. U dva susreta ovoga proljeća bio je strijelac za Osječane, evo ga i u trećoj je Zvonimir Deranja, 10. njegov pogodak, 3-0. To je 84. minuta susreta. Slavi tamo Pletiko sa navijačima na drugoj sasvim strani. Vrlo lijepa kombinacija, dva puta gotovo na isti način. Dakle, udarac iz kuta, Bilić je bio u petercu, sada je Deranja bio na prvoj vratnici i Hajduk s lakoćom rješava i privodi kraju ovu utakmicu.
Kamenja, tu je Kukoče, stigao je Balić na trenutak, samo zaustaviti to i onda je to Deranja još jednom uspio provući 4-0. 4-0 u dvije minute, Zvonimir Deranja, dvostruki strelac, sada je to 88. minuta. Na kraju će to biti katastrofa osjećana. Rekao sam da je onaj pogodak Mate Bilića definitivno prelomio utakmicu i da je bilo samo pitanje s koliko će to pogodaka na kraju završiti. Ovdje osjećani nisu imali sreće jer nakon tog sudara Kukoča i Balića lopta se odbila za Deranju i to je 4-0. Pogodak, dakle Deranje, on sada ima isto toliko pogodaka koliko i njegov kapetan Ivan Leko, 12 pogodaka ima Bubalo, 6 Bošnjak, 4 Musa, dakle strahovito jako ovaj je napadački dio Hajdukove momčadi i sve dakle govori da ćemo u posljednjih 90 minuta imati konačnu odluku o naslovu prvaka, o Varaždinu i Zagrebu. Ilić. Naprijed je samo Deranja, sada iz posadine tu dolaze i Carević i Leko. I evo prilike za kapetana Hajduka, ali nije uspio dobro pucati u posljednjoj minuti. 45. je bio vrlo neugodan iz slobodnog udarca, sada na kraju iz igre nije Leko uspio pogoditi vrata Balića. I ovoga trenutka Kovačić označava kraj, dakle 4-0 pobjeda Hajduka. Ne osobito lijepa utakmica u prvom dijelu, ali je nastavak zato sve nadoknadio. Bilo je tu svega u njoj i dobrih udaraca, ne osobito velikih obrana vratara, jer su to bile vrlo čiste situacije, potpuni mat za Vladimira Balića. Nakon što je isključen Turković u 54. minuti, sasvim je jasno da se utakmica prelomila. Iako se Osijek jednim dijelom prilagodio toj igri s igrače manje, Bilić je svojim pogotkom u 73. riješio sve dvojbe i od tog trenutka bilo je samo pitanje vremena koliko će još lopti završiti iza Balića. Na kraju u posljednjih 5 minuta dva puta Deranja za lijepi dojam iz zadarskih stanova. Hajduk dakle ostaje na vrhu ljestvice, Dinamo i dalje vod za ostatka iza njih i posljednjih 90 minuta rješava pitanje hrvatskog prvaka za ovu sezonu.